Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ukusno varivo od kupusa s mesom jedno je od jela koje vrlo često spremam za ručak. Kada ste u žurbi i nemate puno vremena, ovo je idealan obrok, a ovdje ću vam pokazati moj način kako ga obično pripremam. Prvo ćemo pripremiti glavne sastojke. Ogulit ću 2 glavice crvenog luka, pa ih narezati na kockice i staviti sa strane. Za varivo sam uzela 600 g teleće lopatice koju ćemo narezati na komade veličine zalogaja. Tu su i 2 mrkve koje treba oguliti, pa narezati na kolutiće. Na kraju je na redu kupus. Budući da je ova moja glavica vrlo velika, za varivo će biti dovoljno pola. To je otprilike 500 g. Prvo ću maknuti korijen, pa narezati kupus na kockice oko 2x2 cm. Ako još niste, pozivam vas da zapratite naš kanal i tako podržite naš rad. U dublju širu posudu sipamo ulje da pokrije dno, pa ćemo ga ostaviti da se zagrije. Dodat ću narezani crveni luk, pa ga dinstati oko 5 minuta na srednje jakoj vatri da postane staklast. Zatim ćemo ubaciti meso i sve dinstati 15 minuta uz miješanje. Nakon toga je na redu mrkva, pa uz miješanje dalje dinstamo dodatnih 5 minuta. Dodajem 1 žlicu crvene mljevene slatke paprike i 300 ml paradajz sosa. Sve treba dobro promiješati i krčkati 5 minuta. Zatim je na redu narezani kupus. U moju posudu neće sav stati odmah, pa ću prvo ubaciti pola, dobro promiješati i ostaviti minutu 2 da smanji volumen. Zatim dodajem i ostatak kupusa. Odmah ću uliti 800 ml vode, promiješati i kada provrije, kuhati 20 minuta uz povremeno miješanje. Kod mene se varivo od kupusa radi s krumpirom, pa ću za to vrijeme oguliti 2 srednje velika krumpira i narezati na kockice veličine oko 1,5 cm. Nakon 20 minuta kuhanja u kupus ćemo uliti još 200 ml vode i kad ponovo zakipi, ubaciti krumpir. Sve ćemo promiješati, posoliti po ukusu i kuhati još pola sata da se krumpir skuha. Varivo je spremno za serviranje dok je još vruće. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!